U današnjem svijetu globalizacije i znanstvenih dostignuća postavlja se temeljno pitanje gdje je čovjek u svakoj fazi svoga života. Što za njega može učiniti znanost i kako mu može pomoći da se lakše nosi sa životnim poteškoćama? Kako se u svemu tome snalaze mladi znanstvenici, doznaćemo od profesorice doktorice Ivane Novak-Nakir s Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Splitu. Dobro nam došli. Hvala vam na pozivu. Mlada ste i uspješna znanstvenica, studirali ste i izvan Hrvatske, ali ste se odlučili vratiti i ostati u Hrvatskoj. Zašto? Pa moj odlazak u inozemstvo zapravo je bio isključive potrebe. Kad sam završavala fakultet, nije mi nikad namjera bila baš otići izvan Hrvatske i tamo nastaviti svoj život, nego je bilo jako teško naći posao kad sam završavala fakultet i onda da ne ostanem opet nezaposlena, bilo je lakše naći posao negdje u inozemstvu. Pa sam tako rekla, idem 4-5 godina, završi doktorat i onda ću se vratiti. I tako je zapravo i bilo. Bila sam 5 godina, sam provela u Švedskoj, gdje sam završila svoj doktorat na Karolinskom institutu u Stockholmu i nakon toga sam se vratila u Hrvatsku. Surađivali ste i još uvijek surađujete s profesorom Ivanom Đikićem, zahvaljujući njemu ste i ostali u Hrvatskoj. Tako je. Znači, moj povratak u Hrvatsku zapravo nije bio ni malo lagan. Ja sam se nadala da će se situacija dok me nema sa zapošljavanjem biti lakša. Osim toga, nadala sam se jednom kad stekneš neku akademsku titulu da će ponovo biti možda lakše nego samo nakon završenog fakulteta, ali nije ni tada bilo lako naći zaposlenje. I uz pokušaje da zapravo nađem posao, pokazala se potreba za time da ću opet otići u inozemstvo jer se jednostavno nije ništa otvaralo. Ali u to nekako vrijeme je počeo s radom Mediteranski institut za istraživanje života na Splitskom Marjanu i profesor Đikić je tamo tada oformuljavao svoju znanstvenu skupinu u Medilsu. Kako sam ja njega imala priliku upoznati dok sam bila u Švedskoj, jer smo se čak jednu godinu dana preklopili njegovog znanstvenog rada i moga u Švedskoj, onda sam se zapravo njemu javila na njegov natječaj za posljedoktoranda i dobila stipendiju Europske molekularno-biološke organizacije, koja je zapravo financirala moju plaću, a onda je on financirao znanstveni rad kojim sam se bavila u Medilsu pod njegovim mentorstvom sljedeće 2 godine. Jesu li se popravili uvjeti za rad znanstvenika u Hrvatskoj posljednjih godina? Pa ja bih rekla da malo čak i jesu. Zadnjih godina, tako nekako taman u trenutku kad sam ja iz te svoje faze poslije doktoranda trebala krenuti u idući korak svoje karijere, osamostaliti se znanstveno i nekako svoju znanstvenu istraživačku skupinu oformljavati, Hrvatska zaklada za znanost je počela financirati redovito znanstvene projekte u Hrvatskoj. Oni su i dan danas dosta kompetitivni i nije lako dobiti taj projekt, ali osmišljeni su na način da ipak financiraju kvalitetne projekte i da se dobije relativno dovoljno novaca da se nešto znanstveno može raditi. Daleko je to od financija kakve bi se dobivale za takvu istu poziciju, takav isti projekt negdje u inozemstvu, ali s obzirom na to kako je bilo prije, ovo je sad već ipak neki napredak. Samo je problem najveći problem ja vidim u toliko što je teško zapošljavati mlade ljude, jer mladi ljudi zapravo ne vide perspektivu. Jer se mogu lako zaposliti danas u fazi svog doktorskog studija ili čak postdoktorskog studija, ali nakon toga redovito ne vide nekako trajno zaposlenje u Hrvatskoj, jer takvih pozicija zapravo sve manje i manje. Baviti se znanošću je dosta zahtjevno, često nespojivo s obiteljskim životom. Supruga ste i majka troje djece, trenutno na porodilnome. Kako se vi s time nosite? Kako to usklađujete? Pa sve u životu, ja mislim, stvar organizacije. I želje i volje. I teško je meni zamisliti da neko može reći da je nešto teže ili raditi ili ne raditi ili biti kući s djecom ili usklađivati posao i obitelj. Kad se sve dobro organizira, kad imate pomoć supruga, kad odgajate djecu na način da budu što samostalniji, a onda se sve nekako stiže. Bravo. Često je sporna etika u znanosti, u istraživanjima, odnosno u zaštiti života od začeća do prirodne smrti. Koliko se često krše etička načela na području znanstvenih istraživanja i gdje je granica koja nikada ne smije biti prijeđena sa strane znanstvenika, liječnika? Pa moram priznati da su zapravo etička načela na razini
Hrvatske, Europske unije pa i čitavog svijeta zapravo vrlo strogo u znanosti definirana. I vrlo je teško ih kršiti. Odnosno svako kršenje završava s time da uglavnom takvi znanstvenici koji krše etička načela završe da se time više ne mogu baviti i da ih se na neki način stavlja na skoro pa na stup srama. Jer je jako bitno što se i kako se u znanosti radi. Najveći je obično problem kad govorimo o tim etičkim načelama, ljudi prvo pomisle na rad sa matičnim stanicama, sa embrijima i obično je to svima nekakav veliki bauk, ali mogu vas uvjeriti da kogod od znanstvenika radi s takvim materijalom, radi to isključivo zbog toga da bi unaprijedili ljudsko znanje o našem organizmu i našem životu, a samo zato koristimo te materijale jer nemamo alternativu kojima bi se to na neki drugi način moglo istraživati. Danas su istraživanja na životinjama uvelike zamjenjuju mnoga istraživanja koja se naravno rade, ne mogu raditi na ljudima, naročito na ljudskim embrijima ili ljudskim matičnim stanicama, ali i to daje nekako, dolazi do neke granice kad ne možemo saznati sve odgovore koristeći samo isključivo životinjske modele, ali danas u vrijeme informatizacije i bioinformatike mi danas možemo dosta toga imputirati i na humane modele kad jednom istražujemo na nekakvim modelnim organizmima poput miševa, štakora ili nekakvih većih životinja. Uh-huh. Mnogo je govora o cijepljenju, o cjepivima. Ima li što sporno u sastavu cijepljenja, u načinu cijepljenja i koliko se razlikuje od države do države? Ma kakvi, to su, ja kažem, jako je nezahvalno u Hrvatskoj trenutno razgovarati o cijepljenju, budući da naša anticijepivo skupina ljudi poprilično brojčano raste. Cijepivo su jedan, ja bih rekla, fenomenalan lijek i kad bi za svaku bolest koja postoja uzrokovana nekakvim patogenima mi imali cijepivo, onda bi ljudsko čovječanstvo bilo puno zdravije. Cijepivo je zapravo lijek koji dajemo kako bi prevenirali neku bolest, a znamo da za mnoge bolesti takav nekakav lijek nemamo. Ono što obično najveću pozornost ovih koji su protiv cijepljenja povlače su upravo te komponente koje su u cjepivima nalaze, a zapravo su samo neke pomoćne stvari u cjepivima. One se u njima nalaze u tako malim količinama da su one gotovo zanemarive s obzirom na količinu tih istih tvari koje možda konzumiramo kroz hranu svaki dan. Popijete šalicu čaja, niste ni svjesni da imate određene kemikalije prisutne u čaju, koji će se naći ista ta kemikalija u cjepivu, ali u puno, puno manje dozi nego što će biti u šalici čaja. Ili pojedete, recimo, najveći bauk, u zadnje vrijeme se govori o nekom formalinu i formaldehidu, vi takav spoj, takvu kemijsku strukturu imate u kruške koje možete dati djetetu svome za pojest. Znači, niko od roditelja reći svom djetetu nemoj pojest krušku, a protiv cjepiva ljudi često jesu. I tako vam mnoge primjere za to. Neki će se pak žaliti da u cjepivima imamo humane stanice. Humane stanice utoliko što mi humane stanice koristimo u istraživanjima, da bi mi saznali nešto o tom cjepivu, da ono bude djelotvorno, da ga možemo koristiti kao lijek, kao prevencija za određenu bolest, mi moramo napraviti određene testove. I kad radite testove na stanicama, logično je da vam može negdje zaostati nekakav stanični protein koji ste, kad ste pročišćavali cjepivo, je unutra zaostao. Ali ne radi se o nekakvim stanicama koje bi sad nama, ne znam kako, štetile ili radile nešto loše. Znanstvenica ste i vjernica ste. Kako vidite odnos znanosti i vjere? Ja obično kažem da što sam duže u znanosti i što se više bavim znanošću, mi se čini da postajem sve tvrđa, možda čvršća u toj svojoj vjeri, jer teško je svaki dan istraživati stanice, mehanizme koji su stanicama događaju, ovo čime se ja zapravo bavim. Gledajući to savršenstvo unutar molekula i njihovih međusobnih interakcija i kako to sve funkcionira, užasno je teško vidjeti, kad saznaš nešto, da se nešto otkrio kako nešto funkcionira, teško je ne povjerovati da postoji neka viša sila koja je to tako savršeno osmislila. Tako da ja nikad nisam imala problema i nemam dan danas problema s time biti znanstvenica i vjernica. Dapače, mislim da mogu biti samo bolja znanstvenica i bolja vjernica ako se nastavim baviti ovim poslom. Nedavno ste objavili u uglednom znanstvenom časopisu važan rad o procesu autofagije. Uh-huh. O čemu je riječ? Da, ja sam kao molekularni biolog, bavim se zapravo stvarno bazičnim
problemima i nastojimo otkriti što se zapravo događa u našim stanicama i kako naše stanice funkcioniraju. Tako je i to je jedan od projekata na kojem se bavim. Znači, proučavam proces koji svaka stanica ima u sebi, da tako kažem, i nije specifično samo za ljudske stanice, nego imaju i kvasci, od onog pekarskog kvasca do nas ljudi. Sve naše stanice zapravo imaju taj proces aktivan kako bi one preživjele. To je zapravo proces koji stanica koristi kako bi očistila sve nepotrebne stvari koje se u njoj tog trena nađu. To je kao, na primjer, da imate, kad mi imamo povremeno godišnje, dvogodišnje pospremanje naše kuće, pa odlučiš da ti ovo više ne treba, treba baciti u smeće, tako da smo stanica svakodnevno čisti svoje viškove da ne bi ostala, da ne bi nakupljala prvo toksične i štetne tvari koje u njoj samo može naštetiti i uzrokovati njezinu staničnu smrt. Ili pak jednostavno da se ne nakuplja nešto što potencijalno u budućnosti može njoj dovesti do problema, može stvoriti nekakav, jer i mi kad ne bi čistili naše kuće i kad bi samo trpali stvarima, uskoro ne bi kroz ta svoja vrata stana mogli niti ući, niti izaći. Slično je sa stanicom. Ono čime se ja specifično bavim, zapravo bavim se proučavanjem kako određena vrsta organela, odnosno dijelova stanice, budu uklonjeni upravo tim procesom. A to su upravo organeli koji su jako važni za stanično disanje i za stanični metabolizam. I jako je važno u određenom trenutku imati pravu kvalitetu upravo takvih staničnih komponenata u stanici. Jer ako imate nedovoljno zdrave, da tako kažem, te komponente, onda stanica sama ne može zdravo funkcionirati. Pa stoga taj mehanizam uklanjanja tih organela, takozvanih mitohondrija, omogućava da stanica održava se na životu. Možete li to pojednostavniti? Ja sam pročitala 16 sati na primjerice da se ne jede. Je li to pomaže u tome pročišćavanju? I to se smije ne tako često, je li tako? Tako je. Znači, onog trenutka kad mi odlučimo, gladovati, aktivira se u našim stanicama upravo taj proces autofagije. Što zapravo stanica radi? Njoj ne dolazi nova hrana, a ona da bi ostala živa, kaže samoj sebi, da tako kažem, kaže idem iskoristiti ono što unutar sebe imam, a ovog trena mi ne treba za život, da bi preživjela dok ne dođu povoljni uvjeti za daljnji rast i razvoj. I što zapravo radi? Troši svoje tvari koje nisu potrebne i na taj način zapravo preživljava. Što to na razini organa i organizma znači? Znači da mi potencijalno trošimo ono što smo možda hranom previše unijeli, što nam zapravo ne treba, koje je stanica pospremila za nekakve buduće možda buduće potrebe, ali koje zapravo za normalno funkcioniranje ne treba. Stoga jedan takav post koji je, ja bih rekla, djelomičan i kontroliran, tipa ne znam, ako smo zadnje pojeli nešto u 6 sati navečer, da nema potrebe do ujutro do 8-9 ništa pojesti, nećemo mi umjeriti od gladi, a stanica će imati vremena očistiti one viškove, možda i toksične stvari koje smo unijeli, jer zapravo nije trošila energiju na uzimanje novih stvari. I koliko se smije često tako nešto raditi? A to je, postoje znanstvene studije koje se zapravo bave time koliko bi to zapravo bilo dobro. Ja sam obično pobornik toga da ničemu nije dobro pretjerivati i kažu da čak 24-satni post ne bi bilo loše napraviti jedan put do dva puta mjesečno. Ali ovako možda živjeti da ne jedeš ništa iza 6 navečer, ništa prije 8 ujutro, mislim da bi to mogli skoro svaki dan. Može li nas autofagija očuvati od koronavirusa? Može li pomoći u jačanju imuniteta koji je isto jako važan da bi se nekako... Ja se nadam da može, s obzirom da je, kažem, autofagija mehanizam kojim se naše stanice čiste i štite od mnogih štetnih tvari. Pa čak i u medijima se čulo da se jedan od lijekova koji se koristio kod pacijenata od koronavirusa je lijek koji se zove klorokin. Klorokin se originalno koristi kao antimalarik, znači za liječenje malarije, ali se pokazalo da je očito dobar i za liječenje kod COVID pacijenata. A kako vam ono zapravo djeluje? Vam zapravo djeluje upravo na proces autofagije. Jer se shvatilo da virus koristi taj naš mehanizam autofagije da bi on u stanici preživio i da bi se u stanici mogao razmnožiti. Što radimo djelovanjem klorokina? Blokiramo te procese autofagije i ne dozvoljavamo virusu da se u našim stanicama zapravo razmnožava. Naravno, taj lijek nije dovoljno učinkovit da bi nas izliječio, ali čini se da smo na putu, možda proučavajući bolje autofagiju i djelovanje samog virusa na naše stanice, bi možda mogli dokučiti neki bolji lijek koji bi djelovao na ovoj razini, na ovom procesu.
Doktorice Novak Nakir, hvala vam na ovome razgovoru. Želimo vam još puno uspjeha i u znanstvenom radu, a i u privatnom životu. Hvala vam.